planeti nema spasa. Ako se ljudi svih boja i rasa ne dogovore i ne udruže, našoj zemlji pomoć da pruže. Problem odavno nastao i svako mora uraditi svoje. Svaki čovjek prirodu da čuva, da joj bude vjetar što u leđa duva. Klima se odavno lagano mijenja, svima nam se loše sprema, gube se odlike, zime i ljeta, to prirodi mnogo smeta. Sačuvajmo predivno proljeće, zeleno drveće i mirisno cvijeće. Proljeće u svima budi radost, podsjeća na ranu mladost. Sačuvajmo dugo, toplo ljeto, zlatno sunce koje nam je sveto, koje grije čitavu planetu, ona nam je jedina na svijetu. Sačuvajmo jesen, bogatu i rodnu. Sačuvajmo zemlju, našu blagorodnu. Sačuvajmo divne, sve jesenje boje, one zemlji našoj baš odlično stoje. Sačuvajmo hladnu, dugu, lijepu zimu, inje, mraz, pahulje i snježnu bjelinu. Sačuvajmo sve igre na snijegu, grudvanje, klizanje, sankanje na brijegu.